U znak revolta zbog kršenja poslovnika od strane predsjednika Osječko-baranjske županijske skupštine, vijećnici HDZ-a i HSP-a napustili su sjednicu. Politički eksces dogodio se nakon, prema mišljenju dijela opozicije, nepotrebnog ponovljenog javnog glasovanja o razrješenju člana županijskog poglavarstva iz Hrvatske stranke umirovljenika Andrije Dubravca. Ovim se primjerom pokazalo koliko je vladajuća koalicija slaba. Naime, za Dubravčevo razrješenje bili su samo predstavnici HDSSB-a i HSS-a, što nikako nije odgovaralo predsjedniku skupštine HDSSB-ovcu Ivici Završkom, te je nakon međustranačkih konzultacija uslijedio nastavak sjednice, gdje se pristupilo ponovljenom glasovanju. Ovoga puta za su bili i SDP-ovci, što je naljutilo vijećnike HDZ-a i HSP-a koji su potom izišli iz vijećnice. Recimo još kako je danas izabran i novi dožupan osječko-baranjski SDSS-ovac Jovan Jelić, koji je zamijenio svog stranačkog kolegu, novog saborskog zastupnika Mileta Horvata. Tvrtka Elektromodul reagirala je na brojne najave dogradonačelnika Ivana Vrdoljaka o raskidanju ugovora grada i te tvrtke. Direktor Elektromodula Damir Tasliđić ustvrdio je kako Vrdoljak želi zavladati uslugom parkinga u gradu posredstvom nove tvrtke, u čiji bi nadzorni odbor instalirao isključivo ljude iz svoje stranke. Inzistiranje na prenošenju naplate parkiranja na grad smatra štetnim, a očekuje kako će to potvrditi i studije iz Rijeke i Zadra, u kojima se ne baš uspješno primjenjuje taj model. Tasličić je gradskoj upravi poručio kako će, ne zaštite li Elektromodul od Vrdoljakovih namjera, tražiti sporazumni izlaz i naknadu od 15 milijuna kuna. Do 2010. i Osijek će, poput ostalih gradova u Hrvatskoj, morati imati izrađenu svoju kartu buke. Propisuje to Zakon o zaštiti od buke, aktualiziran danas tijekom predavanja u HGK. Malo je poznato kako je buka treći od ukupno 25 indikatora kvalitete življenja u urbanim sredinama, rečeno je u okviru predavanja. Stručnjaci napominju kako su studije potvrdile da prekomjerna razina buke izravno narušava zdravlje čovjeka. Osijek je ocijenjen naprednim u smislu borbe protiv suvišne buke, jer je već sredinom 90. izrađena preteča modernih karata buke. Vijeće gradske četvrti Tvrđa zabrinuto je nezalaganjem turističke zajednice Osijek u pronalasku brenda grada, manjkom turističke ponude kao i inicijative u pronalasku, izradi i distribuciji suvenira našeg grada i Tvrđe, stoji u priopćenju te gradske četvrti. Osobito ih brine turistički razvitak grada i stare gradske jezgre. Mišljenja su kako na konkretan i produktivan način treba iskoristiti prestojeće sportske događaje, svjetsko rukometno prvenstvo i europsko prvenstvo u streljaštvu, te se, stoji u priopćenju, stavljaju na raspolaganje u donošenju i provedbi ideja. Učenici Osječke druge jezične gimnazije nagrađeni su prvim mjestom za najbolju web stranicu na natjecanju Web Festival 2008, kojeg priređuje Hrvatska akademska i istraživačka mreža Karnet. Sve hrvatske srednje škole dobile su pozivnicu za sudjelovanje na natječaju, što uspjeh čini još većim. Iako je u projektu izrade stranice sudjelovalo 10 učenika i profesora, zajednički su doprinos kroz sudjelovanje na interaktivnim sadržajima stranice dali svi učenici i djelatnici škole. Osim diplome, nagrađeni jezičari dobili su i televizor plazmu. Duž cijele Vukovarske ulice u Osijeku, na potezu od Radićeve do Zelenog polja, kao i kod zida s natpisom Osijek nepokoreni grad, i ove će godine više tisuća učenika osječkih osnovnih i srednjih škola zapaliti svijeće u spomen na vukovarske žrtve. Nakon polaganja vijenaca u podnožju spomenika Hrvatski domobran, pridružit će im se gradonačelnik Gordan Matković i župan Krešimir Bubalo. I ovoga je vikenda policija pojačano kontrolirala promet na području svih 5 slavonskih županija. Na području policijske uprave Osječko-baranjske izvršen je nadzor nad 341 vozačem, te je ukupno utvrđeno 87 prekršaja, a 42 vozača i 4 vozila isključena su iz prometa. S najvećom koncentracijom alkohola zatečen je 20-godišnjak iz Ruševa s 3,04 promila alkohola u krvi. Meteorolozi za sutra najavljuju djelomice sunčano vrijeme, uz većinom umjerenu na oblaku poslije podne, te hladnije nego danas. Ujutro je moguć mraz, mjestimična magla ili niski oblaci. Vjetar slab, jutarnja temperatura kretat će se oko nule, a najviša dnevna od 1 do 6 Celzijevih stupnjeva.